Sastankom delegacija SNSD-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine praktično je okončan prvi krug razgovora kada je riječ o formiranju vlasti na državnom nivou. Prethodno su stranke osmorke razgovarale i sa HDZ-om BiH i sa SNSD-om. Optimistični utisci i večeras, kao i nakon prethodnih sastanaka kada je riječ o formiranju vlasti, iako svi sagovornici ističu da je razgovarano o načelnim stvarima, te da su one krupne stvari ostavljene za zajednički sastanak, a on će se prema najavama lidera SNSD-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine održati u četvrtak u Sarajevu, za kada oni najavljuju da bi trebalo da bude i okončano formiranje vlasti, odnosno dogovoren sastav Savjeta ministara Bosne i Hercegovine. Naime, Milorad Dodik rekao je da će SNSD podržati Borjanu Krišto kao kandidata za predsjedavajuću Savjetom ministara Bosne i Hercegovine, a Dragan Čović je rekao da će tokom sljedeće sedmice sa partnerima iz Osmorke privesti kraju i priču o formiranju vlasti na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. Evo izjava nakon večerašnjeg sastanka u sjedištu SNSD-a u Banja Luci. I evo sada smo u jednoj finalizaciji koja podrazumijeva ovaj završni bilateralni sastanak HDZ-a i SNSD-a u dogovoru za održavanje trojnog sastanka krajem sedmice, najvjerojatnije u četvrtak u Sarajevu, po kome bismo definitivno precizirali sve elemente našeg zajedničkog učešća u formiranju savjeta ministara i drugih struktura vlasti na zajedničkom nivou. Ali ključno pitanje je zajednički nivo i mi imamo namjeru da podržimo gospođu Krišto za predsjedavajućeg savjeta ministara. Ta procedura već u toku i ona će biti nezaustavljiva sa stanovišta podrške koju daje SNSD, a vjerujem i stranke Osmorke, naravno, i matična stranka HDZ. Razgovarali smo na tragu sve onog što radimo u posljednje vrijeme i dogovaramo. Mislim da ćemo u četvrtak završiti tu priču u Sarajevu i kad su u pitanju radne, naša tijela predstavnika tri strane oko toga kako da izgleda struktura vijeća ministara i što sve treba uraditi do nove godine, do kraja godine. Mislim da će to biti i potpisan jedan dokument na tragu želja da do kraja godine usmjerimo svoju pažnju oko ključnih projekata koji su vitalni kako ovdje za Republiku Srpsku, tako uopće za čitav prostor. Mi idemo s ovim poslom, mi idemo ga završiti što prije. Nadam se da će u četvrtak biti jasno kad vidite i ono što smo dogovorili kao projekciju, što ćemo raditi, kad vidite kako smo dogovorili resore i sve ostalo. To je znak čim dođe provjera za gospođu Krišto, idemo u fazu imenovanja mandatara i vjerojatno isti dan ili dva iza toga idemo sa kompletnim vijećem ministara. Apsolutno nikakvog usporavanja ne može biti zbog odnosa koji danas postoje u federaciji ili jednom dijelu federacije. Dok traju pregovori o formiranju državne vlasti bez stranke Demokratske akcije, u ovoj stranci održana je sjednica predsjedništva. Naime, oni smatraju da su dobili pojedinačno najveći broj glasova na izborima i da imaju pravo da učestvuju u formiranju vlasti. Međutim, sve pozive lidera stranke Bakir Izetbegovića do sada su odbili i HDZ BiH i druge stranke iz Federacije Bosne i Hercegovine. Evo kako su čitavu tu situaciju komentarisali nakon sjednice predsjedništva SDA. Na državnom nivou ne možemo. Dakle, ako žele da urade ovo što su namjerili da isključe SDA i DF, oni to mogu uraditi. Samo ja mislim da neće imati stabilnu vlast. Ne bi trebali pristajati na to, jer vidjet ćete da će, dakle, kapacitet koji je 60% probosanskih snaga biti zbijen u 33% bošnjačke kvote. Dakle, multietničke stranke pristaju na to da budu tretirane kao bošnjačke stranke, samo da se dočepaju vlasti. Koliko god bilo optimizma kada je riječ o pregovorima za formiranje državne vlasti, dalje javno postoji tek načelna saglasnost o određenim pitanjima, a svaka od strana ima pitanja koje imaju uslovni potencijal kada je riječ o formiranju vlasti, tako da će ta načelna saglasnost biti na ispitu i u četvrtak na sastanku u Sarajevu, a ona krucijalna pitanja od odnosa države prema NATO-u, od nekih energetskih infrastrukturnih projekata koji su blokirani političkim razlozima itd., moglo bi da zavisi i funkcionalnost buduće vlasti u Bosni i Hercegovini. Iz Banja Luke za BHT1, Vladimir Šušak.